Ružica grad pripada među najveće srednjovjekovne gradove, utvrde u Hrvatskoj na iznimno važnom strateškom mjestu s kojeg puca pogled na veliki dio Slavonije. Predstavlja najveći sačuvani fortifikacijski kompleks na području Slavonije, a među najvećima je u Hrvatskoj. Kroz stoljeća uništavali su ga zime i ljeta, šiban vjetrovima ostao je spomenik i sjećanje na neka stara vremena. Ružica grad je čudesno isklesana građevina na travnatu proplanku posred drevnog vilinskog okupljališta. Govoreći o Ružici gradu, govori se i o legendi o kneginji Ružici. Jedna od legendi kazuje kako je neki moćni vlastelin bez milosti tjerao podanike da mu sagrade grad na mjestu koje nije bilo za gradnju. I bi tako, sve dok se podno velikog oraha nije svila divlja ruža u cvatu, kao znak podanicima gdje treba graditi. I tako je niknuo grad čvrst kao orah i lijep kao rascvala ruža. Druga govori o Ružici. Na mjestu gdje danas Ružica grad, nekada davno plesale su vile. Na tom vileništu moćni vlastelin odlučio izgraditi grad, no kako bi on danju gradio zidine, vile bi mu ih noću urušavale. U zamku je uhvatio najljepšu od vila, Ružicu, i zazidao u zidine. No dočekala ga je kletva i na dan kada je završio gradnju, kada su trublje označile kraj, kamen s najviše kule ubio je moćnog vlastelina. Jedna od legendi vraća se u prošlost, u vrijeme borbi Hrvata s Francima, kada je u gradu živjela kneginja Ružica, koje su u ratu poginula 3 brata. Odlučila se udati za najboljeg viteza. Organiziran je turnir na kojem je slavio franački crni vitez. Vidjevši to, Ružica odluči skončati život, bacivši se s najviše kule. Tada, posvuda oko golema grada, neknuše grmovi crvenih ruža, crvenih poput ružičine krvi. No oni koji vole kneginju Ružicu i danas znaju kazati kako se u svjetlim danima i tamnim noćima, dok se izmjenjuju vjetrovi i gromovi, čuje smijeh vila ili zvuk mačeva vitezova.